5. aprila održana je 34. sjednica Općinskog vijeća Tešanj, za koju je predloženo 9 tačaka dnevnog reda. Kroz prvu tačku razmatran je prijedlog odluke o pristupanju izradi regulacionog plana Jugozapad Tešanj. Regulacioni plan ovog prostora izrađen je još 1991. godine. Njegova revizija napravljena je 2002. a izmjena dijela obuhvata 2017. godine. U toku 2018. godine podnesene su 4 inicijative za izmjenu plana, ali nijedna nije bila stručno i detaljno obrazložena i nisu uzete u obzir u tom momentu. Kako se u posljednje vrijeme pojačao interes vlasnika i potencijalnih investitora za parcele koje su u obuhvatu pomenutog plana, pokrenuta je procedura za izmjenu plana, što je općinsko vijeće i prihvatilo uvrštavanjem izmjene u program rada općinskog vijeća za 2024. godinu. Također, općinsko vijeće je donijelo i odluku o pristupanju izradi regulacionog plana Ciglana Jela, kao i odluku o izmjeni urbanističkog dijela Tešanj centar. Vijećnici su raspravljali i o prijedlogu odluke o usvajanju programa novčanih posticaja za unapređenje poljoprivredne proizvodnje na području općine Tešanj u 2024. godini. Razlozi za donošenje ove odluke su sredstva planirana u budžetu na poziciji grantovi za razvoj poljoprivrede u visini od 380.000 konvertibilnih maraka. U prijedlogu programa zadržani su vidovi posticaja proizvodnje iz prethodne godine, a uzimajući u obzir povećanje troškova proizvodnje, predložene su određene korekcije, odnosno povećanje visine poticaja s razmjerno planiranom iznosu budžetskih sredstava za tekuću godinu. Predloženo je da se maksimalan iznos poticaja koji može ostvariti jedan podnosilac zahtjeva poveća za 100 konvertibilnih maraka, odnosno na 2500 konvertibilnih maraka, dok se kod poticaja proizvodnje mlijeka mijenja visina poticaja, tako da za 3 grla iznosi 500, što je ranije bilo 450 konvertibilnih maraka, i kod tova junadi za 3 grla u tovu visina poticaja 250, dok je ranije bila 200 konvertibilnih maraka. Općinsko vijeće usvojilo je prijedlog odluke, te će se blagovremeno pristupiti realizaciji planiranih aktivnosti u tekućoj godini. Pored navedenih, usvojene su i sljedeće tačke dnevnog reda 34. sjednice Općinskog vijeća Tešanj: prijedlog rješenja o imenovanju predsjednika Općinske izborne komisije Tešanj, prijedlog rješenja o imenovanju članova Upravnog odbora javne zdravstvene ustanove Opća bolnica Tešanj, prijedlog rješenja o imenovanju predsjednika i članova Upravnog odbora javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja iz Udin Mula Bećirović iz Tešanj, prijedlog rješenja o imenovanju predsjednika i članova Upravnog odbora javne zdravstvene ustanove Apoteka i Centra za medicinsko snabdijevanje Tefarm Tešanj, te izvještaj o realizaciji plana upravljanja otpadom za 2023. godinu.